čujem na mnogim mjestima kada stranci pokušaju da objasne zašto su protiv referenduma, onda će reći isto ono što Ivanić rekao. Ono ideo koje sam ja, koje njegova je danas pročitao, to je da eto, ne treba, ne vidi razloga za referendum, da on slaže da pravosuđe kao navodno ne valja, da bi to moglo dovesti do ukidanja Daytona, što je to potpuno netočno, nema nigdje da ukida Dayton, i da bi izazvalo neke druge da odustanu od navodne njemačke inicijative. Ta inicijativa više i ne postoji, jer je ona sada neka reformska, kao to on zove i vole da kaže, agent. Prema tome, to sam čuo. I to Ivanić isto zna da je to opšti okvir koji on sam prenosi.